susret Gospodina Isusa sa ženama. Zanimljivo, nije se prvo ukazao apostolima, iako je njih okupio da budu povlašteni svjedoci njegovog euharistijskog darivanja, da budu svećenici, odnosno biskupi, jedan među njima, da bude prvi među njima kojemu je povjerio ključeve Kraljevstva Nebeskoga, to je Sveti Petar, prvi papa, poglavar u Isusovo ime svih Isusovih učenika, Kristov namjesnik. Nije se njemu prvo ukazao, nego evo ženama, slično kao pastirima što su se anđeli ukazali i objavili gdje se Isus rodio u Betlehemu, jednostavnim osobama koje nemaju osobit ugled u ono doba, osobito žene nisu imali poseban ugled. Isus im je naprotiv davao ono izvorno dostojanstvo što je bila prava novost za ono vrijeme. Eto njima Gospodin dolazi prvima. Nerijetko ono što je za svijet manje vrednovano, manje uzvišeno, u očima Gospodnjim je povlašteno, zaslužuje posebniju naklonost i ljubav. Još jedan primjer su razna ukazanja Gospina upravo djeci malenoj. Puno toga imamo učiti od onih koji su na nižem položaju, koji su manje cijenjeni, manje imućni, manje moćni. Evo, radost susreta s Gospodinom, to je poticaj o komu trebamo razmatrati, a on se u ovome susretu žena sa Isusom sastoji u dvostrukom izražaju. Obujme mu noge i ničice mu se poklone. Gospodin slavni, svevišnji Bog, koji je uskrsnućem pokazao pobjedu nad svime što god bi mu se ispriječilo da u svojoj ljubavi vlada srcima ljudi, ostaje i dalje čovjek. Nije se uskrsnuvši lišio svoje ljudske naravi, nego je ostao i dalje čovjek, prijatelj, osoba bliska, od povjerenja, koju možemo zagrliti. No, ne grliti na način na koji smo mi možda skloni jedni druge grliti i grabiti, nego u svijesti da je on ipak veliki, nedokučivi Bog i zato mu se žene klanjaju. Evo nam divne pouke i usmjerenja kako ćemo se i mi s Gospodinom susretati i odnositi. S jedne strane u prisnosti, u bliskosti u kojemu možemo povjeriti sve osjećaje srca i govoriti kao što govorimo s prijateljem, sa pouzdanom osobom, ali ipak u svijesti da je on Bog i da mu se klanjamo, da ne možemo njega iskontrolirati i podvrgnuti svojim željama, podložiti svojim planovima i očekivanjima. On nas uvijek nadilazi, uvijek nas vodi dalje od onoga što smo mi dosad doznali, doživjeli i što mi možemo za sebe željeti. On nam daje više od onoga što mi možemo za sebe najbolje poželjeti. Zatim Isus šalje žene apostolima. Koliko god iskustvo susreta s Isusom unutar crkve bilo važno i bogato za svakog pojedinca i osobito za one Božje malene, ipak je crkvi potrebno da ima jedinstvo o kojemu brinu oni koje je Isus postavio da budu poglavari. Evo, to su njegovi apostoli, nasljednici njegovih apostola. Usprkos njihovim slabostima, vidimo, Petar nije bio na Kalvariji. Petar je 3 put zatajio Isusa,
Ali Isus mu zato nije oduzeo papinsko dostojanstvo, nego ga je rehabilitirao, opraštajući mu. I zbog otvorenosti srca Isus mu to nije zamjerao, nego ga je ponovno držao za tako važnim, za najvažnijim u strukturi, u organizmu njegove crkve na zemlji. Evo nam pouke kako ćemo gledati naše poglavare u vjeri, usprkos njihovim slabostima. Isus dopusti da se očituju slabosti svećenika, biskupa i samog Svetog Oca, ali to nas ne smije dovesti do toga da ih prezremo, da prestanemo vrednovati i cijeniti ono što im je Bog dao i kakvim ih je Bog postavio. Moramo uvijek razlikovati između ljudske slabosti i službe koju Krist daje, da bismo ostali u jedinstvu crkve. Sve ono što pojedinac dobije, shvati, osjeti, mora se blagosloviti u crkvi da bi imalo puninu sigurnosti Božje istine i blagoslova. Evo, na taj način crkva raste u jedinstvu i mi smo pozvani rasti u jedinstvu u našoj zajednici, u ove župe. Koliko god smo različiti, imali različite doživljaje, gledanja, iskustva vjere, susreta s Isusom, pobožnosti, shvaćanja crkve, organizacije, raznih drugih stvari, običaja, uvijek smo pozvani ta svoja iskustva i saznanja staviti pred Krista koji nas upravlja kroz one koje je izabrao da budu njegovi apostoli, nasljednici njegovih apostola. Moleći za njih, kao što je crkva molila za Petra i za druge apostole, i prepoznajući u njihovom vodstvu Božje svjetlo, Božje vodstvo. I to ne poništava i ne umanjuje vrijednost naših osobnih iskustava, nego ih potvrđuje. Taj Isus nas mijenja i osposobljuje da svjedočimo za njega. Evo, s tim ću završiti. Sveti Petar je, kako rekoh, 3 puta zatajio Isusa, a čuli smo kako hrabro svjedoči u prvom čitanju pred svima onima pred kojima se plašio i u strahu 3 puta rekao: ja njega ne poznam, ja nisam njegov. Bojao se da će i njega možda odvesti na Kalvariju i razapeti zajedno s Isusom. Sad stoji pred njima i kaže: taj Isus kojega ste vi razapeli, on je uskrsnuo i mi smo tomu svjedoci. Petar je pretrpio udarce, batine, progonje, na kraju je razapet naopako, jer mu je Isus dao snagu. Kako je to divno! A zamislite što bi se dogodilo da su ga se odrekli, da su ga ocrnili i prezreli. Bili bi oni nesretni i Petar bi bio nesretan. To nam je škola kako jedni za druge trebamo imati milosrđa, strpljenja, i onda otvaramo vrata Isusu milosrdnomu da nas on obnovi, da nas preobrazi i da možemo za njega dati svjedočanstvo kakvo sami nikad ne bismo mogli. Zar bi Petar mogao sam u svojoj snazi prihvatiti da bude u Rimu razapet, i to još naopako, da sam poželi da bude još sramotnije mučen nego njegov učitelj, jer se smatrao nedostojnim upravo zbog svog kukavičluka? Ne bi mogao sam, niti mi možemo sami. Danas u devetnici Božjeg milosrđa, jer nju molimo od Velikog petka do nedjelje druge vazmene, bijele, koja se po odluci svetog Ivana Pavla II. I nadahnuću svetoj Faustini zove nedjelja Božjega milosrđa. Danas u 4. danu molimo za pogane i one koji nisu Isusa upoznali. A ja bi se usudio reći, braćo i sestre, da je to pomalo i za svakoga od nas, prvog mene, jer ne osjećam da sam još dovoljno upoznao Isusa. Idemo ga upoznati više, idemo jedni drugima pomoći da ga bolje upoznamo, da budemo više njegovi, da za njega bolje svjedočimo. Oprostite, dodat ću još samo jednu misao u vezi s ovim potplaćivanjem Židova. Mislim da je važna. Kako kad Isus donosi određen nemir, kad Isus ugrozi naše sigurnosti i planove, kako smo mi ljudi skloni
angažirati se da uklonimo taj uzrok naše nelagode. Oni su podmitili, dali velike novce samo da bude kako su oni isplanirali, da ne bi slučajno Isus poremetio njihove planove. Nemojmo nikad nasjesti na tu okrutnu đavolsku napast, da bi Isus bio taj koji nas ugrožava, kojega mi trebamo našim nekim misaonim operacijama i mahinacijama negdje obuzdati i držati pod kontrolom. To je svaki put kad mi počnemo nešto mozgati, izmišljati, tražiti izlike, isprike, a ni sami sebi nismo uvjerljivi, a i drugi nam govore, pa daj, nemoj pričati. Nego pustimo da nas Isus zaista iznenadi, da presloži ono kako smo mi složili naše stvari i naše načine postupanja. Evo, Isuse, predajemo ti svoje misli i svoje planove da bi nas ti vodio onako kako će biti najbolje za nas. I dopuštamo ti da nas staviš u nelagodu i određenu nesigurnost, jer ono što nam ti spremaš je bolje od onoga što mi sami možemo zamisliti i očekivati. Amen.